šteta što je Hrvatska izgubila jednu jaku, karakternu, dobru i poštenu osobu. Mislim da u ovom trenutku svi moramo žaliti. Takvih ljudi nije bilo baš previše u Hrvatskoj. Šteta što Hrvatska ne imala ni heroje Domovinskog rata. Fred bi bio, ili Friend, kako smo ga mi zvali, sigurno bio heroj Domovinskog rata. Jednostavno, kao prijatelj, je jako žao državani obitelji i sinu i supruzi sućut i jednostavno što, teško mi je kada na ovakav način gubimo dobre ljude koji su davali sve i u ratu i u miru za Hrvatsku državu. Želim izraziti sućut obitelji kolege Freda Matića, sućut svim njegovim prijateljima, suradnicima. Za Freda mogu reći najveća stvar po kojoj ću ga pamtit, da unatoč tome što je prošao u životu, bio u logorima, prošao je rat, prošao je ministarsko mjesto u okolnostima kakve su bile, ostao je topao, empatičan, ja ću reći nježan čovjek koji se sada u drugom dijelu karijere borio za prava žena. Svake subote tu bio s nama na trgu, prve subote u mjesecu na našoj okupljenju Zagreb, sigurno mjesto za žene. Dakle, bavimo se puno vremena sa stvarima, manipulacijama, zlom i time, i onda kad ode ovakav čovjek, onda se podsjetimo koliko smo krhki i koliko je važno da dok smo tu, da budemo dobri jedni prema drugom.